Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje pregleda najvažnijih vijesti iz svijeta digitalne imovine. Dobrodošli u Cryptoverse. Radni dio prvog tjedna 12. mjeseca je iza nas, a Bitcoin, baš kao i ostatak kriptovaluta, traži potvrdu smjera. Traje li i dalje bikovsko tržište ili je ipak stigao bear, i dalje je glavna tema u kriptoprostoru. I dok bi ta potvrda mogla doći u vidu reakcije na odluku federalnih rezervi o kamatnim stopama i potom govor predsjednika Feda Jeroma Powella sljedeću srijedu, ovo je tjedan obilježila prilična količina pada s jedne i nekoliko doista vrlo pozitivnih vijesti za tržište digitalne imovine s druge strane. Što se ovog prvog tiče, tu prvenstveno mislim na ponovno tko zna koje već propitkivanje Tetherove pokrivenosti, dakle kolaterala za USDT koji izdaje, ali i rastuću zabrinutost oko moguće rasprodaje Bitcoina od strane Strategija i eventualnog kraha te najveće BTC trezorske kompanije. Također, dodatan sloj nesigurnosti unosi sve vjerojatnije povećanje kamata u Japanu kasnije ovog mjeseca. S pozitivne strane, američke su monetarne vlasti u ponedjeljak, nakon gotovo 3,5 godine, i službeno obustavile svoj program kvantitativnog stezanja i preko noći ubrizgale 13,5 milijardi dolara u bankarski sustav. Radi se o drugoj najvećoj jednodnevnoj injekciji likvidnosti od pandemije. A vijest tjedna pak mogla bi biti ona da je drugi najveći upravitelj imovinom na svijetu, inače izrazito kriptoskeptični Vanguard, kapitulirao i ponudio svojim klijentima trgovanje kripto ETF-ovima. Jednostavno je morao. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Bitcoin pleše između 84 i 94 tisuće dolara. Bez pravih katalizatora kripto stoji u mjestu, ali ključna godina moguće tek dolazi. ETF-ovi posustaju, Strategy izaziva strah investitora. Fed krenuo s kvantitativnim popuštanjem, no efekti se tek trebaju osjetiti. Vanguard i Bank of America otvaraju vrata kriptu. TradFi više ne može stajati po strani. Ethereum u padu unatoč lansiranju fusaka nadogradnje blockchaina. Vedran Mijatović donosi sve o osnivaču Ethereuma, neponovljivom Vitaliku Buterinu. Gost emisije, prvi čovjek Blockroada, Ivan Glavaš. A kripto tržište ovaj tjedan doživjelo prilično zanimljivu cjenovnu klackalicu. Bitcoin je s nedjelje na ponedjeljak zaronio na 84 tisuće dolara, da bi se odmah sljedeći dan oporavio na 92K. Kao ključnu razinu koju bi BTC trebao zarobiti kako bi se potvrdio uzlazni trend, analitičari mahom ističu onu oko 93 tisuće dolara, koja korespondira s cijenom godišnjeg otvaranja. No, primjetno je da trenutno nema nekih neposrednih katalizatora koji bi pogurali vodeći kripto prema eventualnom novom rekordu. Barem ne za sada. ETF-ovi su usporili, a Strategy se bori sa svojim demonima i dodatno opterećuje tržište strahom od moguće spirale smrti. Ipak, to naravno nikako ne znači da je definitivno došao bear market. A Bitcoin u trenu snimanja ove emisije plovi oko 89 tisuća dolara i sve je manje izgledno da će krenuti sa snažnim oporavkom prije sljedeće godine. Vjerojatnije je da će se konsolidirati uz nadu da je pad prema 80 tisuća dolara 21.11. bio lokalno dno. Naravno, kao što je rečeno uvodno, federalne rezerve jesu okončale kvantitativno popuštanje, uklanjajući tako značajnu strukturnu prepreku, ali treba će vremena da se pozitivni učinci materializiraju u tržišnim tokovima. Usporedbe radi, kada je Fed završio svoj prijašnji ciklus restriktivne monetarne politike 2019. godine, rizična imovina započela je sa značajnim rastom otprilike 6 do 12 mjeseci nakon. Inače, ova odluka dolazi nakon što je Središnja banka povukla otprilike 2,4 bilijuna dolara iz financijskog sustava od početka ciklusa zatezanja u 6. mjesecu 2022. I dok doista nije da nema argumenata za tvrdnje onih analitičara koji zazivaju početak bear marketa, ne treba zaboraviti da bliža budućnost donosi cijeli niz faktora koji bi mogli značajno ojačati izglede kriptovaluta, a prvenstveno Bitcoina. Primjerice, do 2. mjeseca sljedeće godine američki regulatori moraju donijeti nove smjernice za mirovinske fondove koje omogućuju izloženost kriptovalutama na mirovinskom tržištu vrijednom 9 bilijuna dolara.
Također, očekuje se da će zakon o strukturi tržišta digitalne imovine, iliti Clarity, biti usvojen u nadolazećim mjesecima, a usko vezano, šef Komisije za vrijednosne papire i burzu, iliti SEC, Paul Atkins, najavio je da vjerojatno u prvom mjesecu na snagu stupaju pravila o izuzeću za inovacije za kriptotvrtke koje će im omogućiti brže lansiranje proizvoda, posebno u DeFi prostoru. Predsjednik SEC-a prethodno je napomenuo da bi neki trenutni zakoni o vrijednosnim papirima mogli ometati inovacije u kriptoprostoru. Dakle, ovaj će potez omogućiti tim tvrtkama da dobiju izuzeća od tih zakona dok Kongres ne usvoji spomenuti Clarity koji pruža široki pravni okvir za regulaciju kriptovaluta. Dodatno, već tamo početkom druge polovice sljedeće godine, federalne rezerve će sasvim izvjesno voditi pro-kripto figura instalirana od strane Bijele kuće. Jerome Powellu ističe mandat, a kao favorit za njegovog nasljednika isplivao je Kevin Hassett, trenutni direktor Nacionalnog ekonomskog vijeća SAD-a, potpuno otvoren prema eksplozivnoj monetarnoj politici, kako priželjkuje i zapravo zahtjeva američki predsjednik. Što se pak odluke o kamatama Fedovog odbora za otvoreno tržište sljedeći tjedan tiče, Fed Watch alat CME grupe pokazuje da tržišni akteri s gotovo 90% vjerojatnosti očekuju novo rezanje za minimalnih 0,25%. Treba reći kako se sentiment na tržištu blago popravlja, odnosno da Fear and Greed Index pokazuje da je nakon tjedana ekstremnog straha sada raspoloženje u zoni straha. Nije dobro, ali je bolje. A partner današnje emisije Bitpanda, europska broj 1 kriptoburza. Ovo naravno nije financijski savjet, već jednostavno reklama. No Bitpanda je doista odlična platforma za trgovanje, što potvrđuje i podatak o 7 milijuna registriranih korisnika kojima je omogućeno investiranje u više od 600 kriptovaluta i preko 3000 raznih digitalnih imovina. Na Bitpandi također možete ulagati i u dionice, ETF-ove, robu, kriptoindekse i plemenite metale, što ju čini sveobuhvatnom platformom na kojoj s jednim računom investirate u razne proizvode. Za napredne trgovce tu je i Bitpanda Fusion, a od ovog ljeta ta je burza uvela i margin trading s polugom do 10x na sve vodeće kriptovalute. Ono što je svakako bitno napomenuti je da na Bitpandi nema naknada na depozite, baš kao ni na isplate, bilo da koristite Apple Pay, PayPal ili kartice, što je doista rijetkost i omogućuje brzo prenošenje sredstava. Bitpanda je naravno potpuno regulirana u skladu s europskim standardima sigurnosti podataka i pravilima za sprečavanje pranja novca, a sva su sredstva klijenata osigurana u offline novčanicima. Investirati možete početi u svega nekoliko minuta. Sve što trebate napraviti jest registrirati se i kreirati besplatni račun na platformi, potvrditi svoj identitet, položiti sredstva na račun i potom vam je trgovanje dostupno 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Za registraciju možete koristiti naš referral link koji se nalazi u opisu ovog videa i Bitpanda će vam olakšati život uz jednokratni promotivni bonus na vašu prvu trgovinu. Kao dio paketa dobrodošlice, Bitpanda vam vraća do 50 eura ako prodate svoju prvu kriptoimovinu s gubitkom unutar 7 dana od registracije. To je, poručuju, njihov način da vam omoguće više samopouzdanja i manje pritiska na početku. Sve u svemu radi se o odličnoj, sigurnoj i jednostavnoj platformi dizajniranoj za investitore svih razina znanja i iskustva. Stoga, zašto ne testirati Bitpandu? A Bitcoin je završio 11. mjesec s najvećim odljevom iz ETF-ova u 9 mjeseci, teškim gotovo 3,5 milijarde dolara. Iako je prosinac krenuo s priljevima, negativni tokovi su se vratili u srijedu i pogotovo u četvrtak, u kojem su ETF-ovi zabilježili minus od 194,6 milijuna dolara, što je ujedno i najveći odljev u 2 tjedna. No, ako se pogleda širi vremenski horizont, istraživanje Glassnode je pokazalo da je BTC privukao više od 732 milijarde dolara neto novog kapitala od najniže razine u ciklusu od 16.000 dolara tamo 2022. godine. Usporedbe radi, riječ je o više kapitala nego što su privukli svi prethodni ciklusi zajedno,
a to, kažu iz Glassnode-a, naglašava strukturnu transformaciju u dubini tržišta Bitcoina, ali i bazi investitora. I upravo ta promjena profila investitora, odnosno ulazak institucija i korporacija u nekad dominantno retail klasu imovine, mnogima je jedan od ključnih argumenata da će se ciklus produžiti van 4-godišnjih okvira i da će BTC dosegnuti nove rekordne vrijednosti u 2026. Primjerice tvrde to analitičari Grayscale-a. Kako kažu, 4-godišnji ciklusi stvar su prošlosti radi nekoliko razloga. Primjerice, iste tvrtke navode da, za razliku od prethodnih bikovskih tržišta, ovo nije proizvelo tipičan parabolični porast koji često prethodi velikoj korekciji. Prema analizi Glassnode-a, institucionalni kapital je sada dominantna sila koja prvenstveno teče kroz BTC ETF-ove. A upravo su ETF-ovi, i to oni Bitcoina, Ethera, XRP-a i Solane, proizvodi koje je Vanguard ponudio svojoj golemoj bazi klijenata. I nije to značajno samo zato što je ovaj upravitelj imovinom bio jedan od najtvrđih kriptoskeptika koji je do jučer tvrdio da nikada neće promijeniti svoj stav prema digitalnoj imovini, pa sa simboličke strane znači još jednu veliku pobjedu industrije i signalizira investitorima da je kripto sasvim legitiman dio portfelja, već to predstavlja i jedan ogroman potencijalni izvor likvidnosti. Naime, Vanguardova platforma opslužuje više od 50 milijuna brokerskih klijenata koji upravljaju s preko 11 bilijuna dolara i nakon BlackRocka najveći je svjetski upravitelj imovinom. Ali još je bitnija struktura klijenata, što ovo otvaranje Vanguarda prema kriptu prema dijelu analitičara čini možda i značajnijim od onog BlackRocka. Kako to kažu suosnivači Glassnode-a koji objavljuju na X-u pod zajedničkim imenom Nigentropic, Vanguard kontrolira najveći bazen pasivnog mirovinskog kapitala. Ovo nije spekulativni novac. To su automatski doprinosi za mirovince, tokovi s ciljanim datumom i desetljeće dugo rebalansiranje. Nakon što BTC uđe u te alokacije, pritisak kupnje postaje strukturan, neosjetljiv na cijene i neumoljiv. A samo nekoliko sati nakon ove vijesti o preobraćenju Vanguarda stigla je i ona da je Bank of America formalno preporučila visoko kapitaliziranim klijentima da alociraju između 1 i 4% svojih portfelja u kriptovalute, što jednu od najvećih savjetodavnih mreža u zemlji usklađuje s rastućim prihvaćanjem digitalne imovine na Wall Streetu. Ova promjena poništava prethodnu politiku Bank of America koja je ograničavala savjetnike u preporučivanju kriptovaluta, osim ako klijent nije izričito zatražio pristup. To ograničenje učinkovito je isključilo više od 15.000 savjetnika tijekom razdoblja kada je potražnja za digitalnom imovinom kontinuirano rasla. Dakle, adopcija TradFi divova je definitivno stigla i teško da će se i jedan od tih velikih igrača moći oduprijeti trendu. I dok TradFi neumoljivo ulazi u kripto, najveći se korporativni vlasnik Bitcoina doima sve krhkim. I to brine tržište. Strategy je doduše ovaj tjedan ponovno objavio da je kupio novu količinu vodećeg kripta, konkretno 130 komada, čime je njegova riznica došla na brojku od nevjerojatnih 650.000 BTC-a, ali primjetno je da ta akumulacija drastično pada. S vrhunca u 11. mjesecu 2024. od 134.500 Bitcoina spustila se na samo 9.100 u 11. mjesecu ove godine. Radi se o ogromnom padu od više od 90%. Ono što je također neugodno odjeknulo jest promjena stava. Od prijašnje mantre šefa kompanije Michaela Saylora da neće nikada prodavati BTC, prema onoj da bi možda ipak mogli ako NAV padne ispod 1 i ne budu u mogućnosti prikupiti kapital za isplatu dividendi. Uopće teško zamisliti kakve bi to posljedice imalo po tržište. Iz Strategija su objavili da su prikupili 1,44 milijarde dolara putem izdavanja dionica, a za izgradnju rezerve u američkim dolarima dostatne za pokrivanje najmanje 12 mjeseci obveza isplate dividendi i kamata. Priprema li se Strategy s ovom rezervom fijata za bear market? Pitanje je sad. A možda najveći problem za Saylorovu tvrtku jest vijest da MSCI, koji stoji iza brojnih globalnih indeksa, planira reviziju u prvom mjesecu sljedeće godine, nakon koje bi potencijalno iz svojih indeksa isključio kompanije koje više od 50% imovine drže u kriptu. O Strategy je naravno taj.
To bi značilo odljev milijardi i milijardi dolara iz Strategija i sasvim sigurno snažan pad cijene dionice, jer bi u slučaju uklanjanja iz indeksa pasivni fondovi bili prisiljeni prodati dionice Strategija. Bi li Sellerova kompanija mogla izdržati takav udar, nije sasvim sigurno. I dok dežurni kritičari, poput Petera Schiffa, najavljuju kraj Strategija, jer će, nakon što iscrpi dolarske rezerve, biti prisiljen prodati svoj Bitcoin po puno nižim cijenama nego što su danas, drugi tvrde da razloga za strah nema. Primjerice, glavni investicijski direktor tvrtke Bitwise, Matt Hougan, kaže da Strategy ima dvije relevantne obveze u vezi sa svojim dugovima. Mora plaćati oko $800 milijuna godišnje kamata i mora konvertirati ili refinancirati određene dužničke instrumente kako dospijevaju. Isplate kamata nisu problem. Tvrtka ima spomenutih $1,4 milijarde gotovine. A prema Houganu, problem ne bi trebala biti ni konverzija duga. Prvi dužnički instrument dospijeva tek u drugom mjesecu 2027. i to od samo oko $1 milijardu. Kada je Hougan pisao ovaj test, cijena Bitcoina je bila otprilike $92.000 i to je 27% ispod svojih najviših razina i 24% iznad prosječne cijene po kojoj je Strategy stekao svoje zalihe. Toliko o propasti, zaključuje Hougan. A Tom Lee, prvi čovjek Bitmaina, najveće Ethereum trezorske kompanije, vjeruje da je kriptotržište već preživjelo svoju najtežu fazu korekcije i da se kreće prema preokretu. Što se Ethereuma tiče, naravno je iznimno optimističan, navodeći da velike financijske institucije, poput JP Morgana, BlackRocka i drugih, grade tračnice za tokenizaciju imovine upravo na tom blockchainu. Iz njegove perspektive, Ethereum se razvija u ključni sloj financijskog poravnanja globalnog gospodarstva i u najambicioznijem scenariju vodećem altu predviđa cijenu od čak $62.000. Naravno, teško je očekivati da će čelnik najvećeg Ethereum data biti pesimističan, ali previše čak i ako je od Lea, barem u doglednoj budućnosti. Jer u trenu snimanja ove emisije vodeći alt mijenja ruke po svega $3.064 s jednim minusom od 0,1%. A to je zapravo i dobar rezultat u usporedbi s vodećim kriptovalutama. Optimizam u Ethereum zajednicu ovaj je tjedan donijela uspješno lansirana Fusaka nadogradnja. 17. veliki upgrade Ethereuma aktiviran je otprilike 7 mjeseci nakon Pectra nadogradnje i predstavlja se kao još jedan korak ka poboljšanju skalabilnosti. XRP je na $2.06 s jednim padom od čak 6,8%. Zanimljivo, ovaj pad događa se unatoč činjenici da XRP-ovi ETF-ovi ne znaju za odljeve od pokretanja 13. prošlog mjeseca, od kada su zabilježili kumulativne priljeve od $887 milijuna. BNB je na $882 s jednim minusom od 2,2%, dok je Sol skliznuo 5,4% na $133. Spomenimo da je Cantor Fitzgerald u podnesku Američkoj komisiji za vrijednosne papire i burzu, ili SEC-u, otkrio da ima poziciju vrijednu $1,28 milijuna u ETF-u Volatility Share Solana. Podnesak pokazuje 58.000 dionica akumuliranih sredinom 11. mjeseca i označava prvu službeno dokumentiranu izloženost tvrtke reguliranom investicijskom proizvodu koji je povezan sa Solanom. Top 10 ljestvicu zatvaraju Tron of TRX sa cijenom od 28 centi i Doge koja je u najvišem tjednom minusu od ovih najvećih i to od 8%, a ruke mijenja po 14 centi. A van najvećih treba izdvojiti vodeći Oracle, naravno Chainlink, koji je dobio svoj prvi spot ETF, konkretno onaj Grayscale-ov. ETF je debitirao s kumulativnim neto priljevom od $41 milijun i solidnim obujmom trgovanja, kaže Erik Bakunas, analitičar Bloomberga. Čini se da je to još jedan instant hit iz kripto svijeta. Jedini neuspjeh do sada je bio Doge, ali još je rano, zaključuje Bakunas. Debit dodatno potvrđuje znakove da institucionalni i profesionalni investitori čekaju reguliranije načine za stjecanje izloženosti altcoinima koji se mogu integrirati u korporativne ili fondovske strategije. Bakunas očekuje i da će u sljedećih 6 mjeseci biti lansirano 100-tinjak raznih kripto ETF-ova. A što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, to su Provenance Blockchain, Bitcoin Cash, Rain, Chainlink i Figure Heloc.
Gubitnike pak predvode Canton, Zcash, Aptos, Flare i Internet Computer. A u svojoj kripto abecedi Vedran Mijatović s YouTube kanala Moj kripto donosi sve o jedinstvenom Vitaliku Buterinu, suosnivaču Ethereuma, te ekscentriku i genijalcu koji je donirao više od $1 milijardu i nepovratno spalio $6 milijardi vrijedan SHIB token. U Vedranovim minutama saznajte o Vitalikovim počecima, važnim trenucima u razvoju Ethereuma i njegovoj viziji budućnosti najvećeg blockchaina s pametnim ugovorima. Vedrane, izvoli. Pozdrav! Danas govorimo o Vitaliku Buterinu, tvorcu Ethereuma. Vitalik je jedan od najzanimljivijih likova u kriptu. On je sa 19 godina napravio Ethereum. Sve je počelo tako što se, kad je imao 6 godina, njegovi su se roditelji preselili iz Rusije u Kanadu, u Toronto. Znači on je Rus sa kanadskom putovnicom i od malih nogu je bilo jasno da se radi o jednom genijalcu koji je već i u školi su ga prepoznali da jako dobro barata sa brojevima, ali ima malo osebujno ponašanje i evo rekao bi i izgled. Ono što njega karakterizira da se stalno oblači u neke čudne majice, jako je neformalno obučen, nosi ruksak sa sobom, uopće ne pati od novca, niti od luksuza, niti ga išta od toga impresionira i predmet je često, evo ovdje ga vidimo. Često je i predmet nekakvih mimova internetskih, jer ti kruže te njegove fotografije sa raznih događaja koje onda ljudi prenose. Sve je počelo tako što je on kad je igrao World of Warcraft, evo tu vidimo kako ta igrica izgleda, njemu je firma koja je vlasnik te igrice, oni su promijenili neke uvjete igrice i on više nije mogao koristiti te neke prednosti koje je stekao u igrici, to ga je strašno razljutilo i shvatio je da ti centralizirani sistemi nisu dobar način i težio je da napravi nešto bolje. Kako ga je njegov tata mu je pokazao i uputio ga na Bitcoin već u njegovoj mladosti, to ga je počelo zanimati i počeo je pisati za Bitcoin magazin, dobivao je 5 Bitcoina po napisanom članku, čak je bio i suosnivač tog magazina, naravno bio je student bez novaca i da bi 2013. godine, krajem godine počeo razmišljati i začeo ideju Ethereuma. On je originalno htio napraviti nešto na Bitcoinu, ali arhitektura Bitcoina naprosto ne može podržavati nikakve aplikacije ili neke tokene ili nešto, pa je onda za to bio primoran napraviti od nule svoj novi blockchain i to je taj Ethereum L1 koji danas svi znamo i koji ima danas ogroman market cap. On je kroz 2014. i 2015. skupili su novce i pokrenuli su projekt i svako je mogao investirati. Mislim da je početna cijena Ethereuma bila $0.31, odnosno 31 cent za jedan Ethereum. Danas je, oko $3.000. Vrh mu je bio 5.000. Dakle, nije bilo baš sve jednostavno u ranoj fazi. On se već tada razišao sa nekim suosnivačima, znači Charles Hoskinson je kasnije otišao i napravio Cardano, a Gavin Wood je otišao i napravio je Polkadot. Ono što je još obilježilo rani razvoj tog Ethereuma i neke odluke koje je Vitalik morao donijeti, to je taj poznati DAO hack iz 2016. godine kada je $50 milijuna vrijedan Ethereum bio ukraden iz njihovog trezora. I zapravo Vitalik je morao donijeti tešku odluku da li se drži načela code is law kao što je do tada bila nekakva uobičajena praksa ili da to prekrši i da napravi neki hard fork i da zapravo na taj način anulira tih $50 milijuna, ali da prekrši to načelo i da napravi jedan novi lanac, novi Ethereum koji će onda nastaviti dalje živjeti, a onaj gdje je ukraden je ta svota će ostati sa strane. Tako se i dogodilo, on je donio tu odluku, community ga je podržao. I danas imamo dva, znači napravio se je raskol, otišao je na Ethereum novi, ovaj koji danas znamo kao klasični, znači standardni Ethereum i originalni Ethereum u kojem je se dogodio taj hack, koji se danas zove Ethereum Classic, ima puno manju vrijednost i de facto jedva da egzistira koliko ja znam. Ta odluka je podržana, kasnije danas vidimo da je zapravo ispravna, jer kad danas gledamo tih $50 milijuna bi vjerojatno napravilo nepopravljivu štetu na Ethereumu i ko zna kako bi to završilo, ali evo obzirom da je on donio tu odluku koja je protiv načela i nije lagana, a uz pomoć community-a, evo oni su donijeli tu odluku i zapravo su spasili stvar.
Još jedna važna stvar, 2022. godine Ethereum do tada je radio na Proof of Work konsenzusu, što znači da su tamo postojali mineri kao i rudari kao i na Bitcoinu, da su to trošile se ogromne količine struje za rudarenje tog etera i Ethereum je prešao na Proof of Stake konsenzus i tim jednim činom, znači dok je sve radilo, oni su napravili taj jedan od najvećih softverskih zahvata uopće, gdje se, zamislite da imate neki vlak koji vozi 100 na sat i sad u vožnji mu mijenjate motor. Evo, upravo se to dogodilo sa Ethereumom, s tim prelaskom koji je prešao i završilo je sve jako dobro. I s tim jednim činom su oni zapravo u jednom trenutku smanjili ukupnu potrošnju električne energije na planeti za 0,2%. Jer više niko nije trebao struju da bi majnao i da bi rudario Ethereum, nego se to dalje događalo na puno efikasniji način i od onda Ethereum se smatra zelenom kriptovalutom u smislu zaštite okoliša. To je izravno i njegova zasluga, on je to sve vodio i stvarno je prošlo je sve savršeno. Još jedna njegova pikanterija u njegovom životu, on totalno ne mari za novac i posve je posvećen svojim vizijama i svojim idejama. I jedan od događaja koji tome svjedoči je da kad je nastao meme coin Shiba Inu, to je jedan od većih meme coina, oni su u nekom trenutku nakon što su lansirali taj Shiba Inu, 50% supply-a poslali njemu na njegovu adresu. To u kriptu možete napraviti, pošaljete nekom bez da on ima utjecaja na to. On to naravno je saznao i ono što je on napravio nakon što je vidio da je sad ta cijena narasla nenormalno, donirao je, poslao je $1 milijardu vrijednog Shiba Inu tokena nekom indijskom fondu za oporavak od covida. To je i dan danas najveća donacija u kriptu i događaj je bez presedana. Nakon toga tu nije stao, nego je preostalih Shiba Ina koje je još imao, koji su tada vrijedili $6 milijardi, on je sve to zapalio. On je to poslao na adresu koja ne postoji, odnosno na adresu s koje se to više ne može poslati i on je zapravo njih brnao sa objašnjenjem da njemu ne treba tolika odgovornost i da je to njemu prevelika moć, da on to ne treba i ne želi. Ovdje imamo čak i tu transakciju iz koje se vidi, to je bilo prije 1600 dana, znači maj 16.21. gdje je sa adrese VB, to je Vitalik Buterin, s njegove adrese na ovu tu adresu koja je adresa koja je vjerojatno je on izmislio jer nema private key, ne može se s nje nikad vratiti. On je de facto brnao 400, tu sad piše koliko milijardi, milijuna tih Shiba Inu tokena koji danas vrijede $3,5 milijarde, a u vrijeme kad ih je on slao vrijedili su $6 milijardi. Ono što još treba reći da on i dan danas vodi Ethereum, on ne radi operativno dnevno da nešto kodira i tako dalje, ali njegov smjer i njegova vizija je da Ethereum postane potpuno decentraliziran, da ga možete vrtiti nodove na svakom smartfonu, da milijarde ljudi mogu imati nodove, validatore, da mogu majnat, da mogu stejkat Ethereum, tako da ta njegova vizija da postane maksimalno censorship resistant, znači otporan na cenzuru, da postane brz, da transakcije budu brze, da postane skalabilan, da Ethereum zapravo postane svjetski kompjuter koji je u podlozi cijelog jednog novog financijskog sustava. No, on na tome aktivno radi, njega se sluša, on je i dalje tu neki idejni predvodnik i sudeći po svemu kako stvari idu, ja sam siguran da će on to i ostvariti. Što se nas tiče, zanimljivo je da je on tu bio u našoj regiji, prije par godina je bio u Crnoj Gori na nekom festivalu, čak je tu bio i u njihovoj narodnoj nošnji, a čak je dobio i crnogorsko državljanstvo, tako da on sad osim kanadskog i ruskog ima i državljanstvo Crne Gore. Još jedna zanimljivost, tečno priča i kineski jezik, znači lumen je za učenje i nevjerojatan je big brain. Možda i najveći stvarni genije u cijelom kripto prostoru i sigurno ćemo još od njega dosta toga vidjeti. Evo, nadam se da sam vam malo približio lik i djelo Vitalika i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav! Hvala ti, Vedrane, na još jednoj odličnoj prezentaciji. A gost današnje emisije je jedan od pionira hrvatske kripto scene i prvi čovjek kompanije BlackRoad, Ivan Glavaš. Ivane, dobrodošao u studio Kriptoversa. Hvala lijepa. Iza nas je još jedan zanimljiv tjedan, kako što se cjenovnih kretanja tiče, tako i u kontekstu vijesti.
Pa za početak, kako komentiraš taj snažan pad s nedjelje na ponedjeljak i potom oporavak dan kasnije koji je potpuno anulirao gubitke? Jesu li to opet neke manipulacije ili? Ovo tu po meni možda je neka potvrda najave da se stabilizira možda malo ovaj pad i da bi moglo odreagirati pozitivnije na tržište, ali opet, mi bias ljudi smo uvijek okrenuti ka pozitivnom gledanju na cijenu na marketu. Dobro, s obzirom da si pozitivan, je li sada $100,000 za Bitcoin ponovno na stolu? Naravno, govorimo u nekom kraćem roku. A da, mislim da bi svi to voljeli vidjeti. Realnost je da će se to dogoditi eventually, hoće li to biti sad za tjedan dana, za mjesec dana, za 6 mjeseci, iduće godine, nemam pojma, ali ja očekujem da bi se to moglo dogoditi, da. Sad, ovaj pad s nedjelje na ponedjeljak su brojni pripisivali negativnim vijestima oko Tethera s jedne strane i Strategija s druge strane. Jesu li to dva najveća straha koja trenutno muče kripto tržište? Pa ne znam, nekako Tether FUD, ja to zovem Tether FUD o kojem često se priča. Ja tu sam 10 godina vidim da se priča o Tether FUD-u. I nikad oni nemaju dovoljno rezervi, nikad oni nemaju dovoljno papira, nikad oni nemaju dovoljno approvala. Na decentraliziranim burzama oni ostvaruju najbolje promete, najveće likvidnosti. Sumnjam da ljudi koji drže te milijarde u Tetheru su bez dobrog due diligence to kako bi rekao, moraju imati zašto se usude tolike milijarde staviti u Tetheru i da nismo mi tu da ispitujemo jel on ima kolaterala, nema, nećemo, to pitanje već 10 godina se, koliko ja barem gledam, povlači. Povlačit će se i narednih 10 godina, mislim, oni sad obnavljaju tamo krilo bijele kuće, mislim. Ne treba tu previše špekulirati oko toga. Razlozi za pad se uvijek gledaju nakon što je se dogodio pad. Znači, mi ne možemo upratiti koji su razlozi zaista bili za pad. Tržište je kao živi organizam i ta volatilnost je uvijek prisutna. Bilo da se radi o 100.000 Bitcoinu ili o 1000 Bitcoinu. Uvijek su iste priče. Kad govoriš o toj, ti kažeš što se tebe tiče desetogodišnjem fadu oko Tethera, mijenja li se konačno ipak percepcija? Mislim da je bitno iz kojeg kuta gledišta postavljaš pitanje. Ako gledaš iz kuta gledišta kripto usera, mislim da. Mislim da sve više nas, ću se izraziti, se osjećamo potpuno komfortno držati Tether. Tipa, prevajdanjem likvidnosti na nekoj decentraliziranih burzi, yieldanje negdje kroz Tether je nešto što je za nas, obične usere, potpuno normalno. Znaš, ima puno rizičnijih stablecoinova, pa i tamo tapkamo po njima, a kamoli o Tetheru koji realno ima nevjerojatne financijske pokazatelje iz godine u godinu i tu ne bi trebalo biti pretjeranog straha. Radi se o jednom od najprofitabilnijih poduzeća uopće na planeti. 17 ljudi radi tamo. Da, a ostvaraju profitabilnu dobit od 10 milijardi, ako se ne varam. Jako lijepo. Još je tu jedna zanimljiva, taj njihov model. Dakle, oni kuju $1:1 za USDT za dolar. Ali, tu još oni kao kolateral kupuju uglavnom američke državne obveznice i tu dobiju 4% godišnjih prinosa. Kako gledaš na taj njihov model? Šteta što to drugi ne rade. Šteta što nas to više ne radi. Šteta što se to u Europi ne događa. Mislim, imaš obveznice u Europi, po 3-4%. Zašto se ne izdaju jednostavni euro stablecoinovi? Trpaš obveznice, državne obveznice kao kolateral. Mislim, 100% je pokriće i imaš dodatnu zaradu. Znaš da ti europski stablecoini baš nisu zaživjeli, a osim toga... Stvari toga što ih nema dovoljno. EU nije naklonjena stablecoinima. MiCA je propisala kako se mogu raditi. Tako da to se može raditi. Okay? Znači, treba dobiti licencu. To je sad jedna druga tema, to je regulatorna tema koja je sve teže. Sve veća i veća omča regulative ide oko kripta općenito, ne samo u Europi nego in general. Ko dođe i napravi stablecoin u Europi kroz koji može, kako ću reći, printat, jer je to nekakva terminologija kojom se koristimo u kriptu, eure, mislim 99,7% novčane mase u stablecoinovima je dolar. Zašto si to dopuštamo? To je pitanje. Zašto Europa ne dopusti? Otvorimo vrata, imamo tehnologiju, imamo ljude, imamo znanje, mislim, hardware walleti se proizvode u Europi najjači. O čem pričamo? Znači, mi imamo sve u Europi, ali jednostavno nemamo
kako bi rekao, regulatory approval i ono push, kao daj, idite to radite, vidite da firme te dobro posluju, poput Tethera, poput Circla, poput ostalih issuera stablecoinova, da se to pokrene u Europi i to bi bilo recimo jako zanimljivo kad bi neko doslovce copy-pastao Tether, mislim, otvoriš firmu, jako je jednostavno napraviti ERC20 danas token i kako dodaješ obveznice u knjige ovoga firme, tako izdaješ coinove. Easy as that. Prijeti li taj regulatorni okvir koji je puno restriktivniji nego onaj u SAD-u, ako u SAD uopće postoji, prijeti li odljevom talenata iz Europe? Ne slažem se sa time, jako puno ljudi ide prema Dubaju, jel? Ali jako puno ljudi ide i prema USA-u, jel? Ali taj remote posao je jednostavno, u Europi je jako lijepo živjeti, barem iz mog osobnog stajališta ne bi išao negdje iskreno vani, to je jedno. Drugo, mislim da taj regulatori umbrella koji se stvara će trebati vremena da zaživi, ali on je tu sada da se, kako bih rekao, uključe i stariji igrači iz financijske industrije lakše i mi koji smo u kriptu da se minimalno moramo prilagoditi njihovom načinu poslovanja kako bi se spojile te dvije industrije. Jel? I to je put ka tomu je ta regulativa. Malo je teško je to za nas koji, mislim, ja dolazim iz tradicionalnih financija, tako da ja znam kako je raditi sa regulatorima, kako raditi u reguliranoj industriji, ali jednostavno je to nešto na što se moramo početi navikavati. To je to, gotovo je. Sad, dok je Tether neosporno dobro kapitaliziran, sve su veći strahovi oko Strategy. Spomenuli smo Strategy, dakle najveći korporativni vlasnik Bitcoina. Doduše, Strategy je ovaj tjedan objavio da je kupio novih 130 komada, sad je na 650.000, više od 3% ukupne ponude vodećeg kripta. No primjetno je drastično smanjenje te akumulacije. S vrhunca u 11. mjesecu, pazi ovo, 2024. je bio kupio 134.500 tisuća BTC-ova, a 11. mjesecu ove godine svega 9.100. To je ogroman pad, veći od 90%. Koliki je to problem za nastavak bula? Pa teško je reći. Mislim da nije on jedini pokretač bula. Imaš ETF-ove, imaš druge investicijske kuće koje kupuju. On je jako lijepo medijski upraćena osoba koja... Govoriš o Michael Saylor. Tako je, oprosti, Michael Saylor i njegov Strategy, koji vrlo, kako bi rekao, razborito govori o cijeloj priči koju on radi. Može li se ona održati? Meni osobno teško je to vjerovati. Ne znam u kom smjeru će to sve završiti. Evo, iskreno, jednostavno ne znam. Ovo je prvi puta da gledamo tako nešto. Nitko do sad se nije susreo sa ovakvom nekom pričom i logično je odgovoriti da se ne zna se šta će biti. On može govoriti da on zna šta će biti, jer on ima neko uvjerenje svoje. Ali da li ćemo mi doživjeti da će se u nekom trenutku njega jednostavno izlikvidirati? Ne onda da će doći neke crni ljudi koji će to Znači, Strategy bi mogao krahirati, nije too big to fail? Pa, mislim, nitko nije too big to fail, znači, u ovom svijetu. To smo se uvjerili već. Znači, ja pamtim hakiranja burzi od tipa 70, 80, 90 tisuća bitcoina, pa su preživjeli. Hoće li se to ponoviti sada kroz ovu priču, nemam pojma šta će se dogoditi. Evo, stvarno ne znam. Znači, lijepo je biti sa strane i gledati u ovaj eksperiment. Imali smo, kako se zove, japanski... Metaplanet i vidjeli smo kako nije baš slavno završio. No? To sad, šta će se dogoditi kod Saylora, jako je teško špekulirati o tome, jer jako ovisi o kretanju cijene. Hoće li pritisak prodavatelja na cijenu biti dovoljno jak da se cijena spusti do neke njegove likvidacijske cijene o kojoj se jednako tako špekulira koja je, ne znamo. Što će se dogoditi, vidjet ćemo. Da, vrlo je to interesantno. Sad, interesantna je i ta promjena stava. Imamo od nekadašnje mantre Saylorove, nikada neću prodavati svoj Bitcoin, pa promjenu prema onoj da bi ipak mogli prodavati ako bi morali. Koliki je to psihološki pritisak na tržište, ako i kada bi Strategy krenuo s prodajom? Mislim da može jako psihološki utjecati, to si jako lijepo rekao, na tržište, može povući tržište u oba smjera što smo i vidjeli. Moramo reći da je velikim dijelom ovaj bull market koji se događao, recimo koliko je bilo, oko 16.000, ajmo reći prethodno dno, CCA do ovih 120.000 CCA, 124.
Velikim dijelom on je bio nekakva maskota tog rasta. Jel? Ne slažem se da je on uzrok rasta, ali je lijepo isprezentirano. On je i sebe isprezentirao i izbrendirao. Dosad se je izbrendirao kao Bitcoin guy. Što će se dogoditi ako to stane taj kotač, ne znam. Možda cijena jednostavno nastavi dalje rasti, možda ne nastavi, možda Saylorova priča možda stvarno ima smisla i to jednostavno prođe cijela priča i on nastavi kupovati dalje. Evo vidjeli smo sada da su pripremili rezervu, odnosno prikupili rezervu, naravno izdavanjem dionica od 1,44 milijarde dolara, dakle fijata. Priprema li se strategy sa ovom rezervom za bear market? Kako ti vidiš taj potez? Vidim da shvaća da postoje rizici. Njegove obveze nisu denominirane u BTC-u, nominirane su isključivo u dolaru i mislim da je fantastičan potez pripremiti se za 2-3 godine unaprijed, isplate svih obaveza koje ima kako bi, ajmo reći, mirnije se spavalo, jel? Tako da potez, svaka čast. Svaka čast, jednostavno nevjerojatno dobar potez. Što kažeš na kritike dežurnog kritičara Petera Schiffa, da taj potez znači priznanje da će cijena Bitcoina padati, dakle idemo u bear market i da strategy treba te dolare za podmirenje obveza, a nakon što se to iscrpi bit će prisiljeni prodati svoj BTC po puno nižim cijenama nego što je danas. Malo bi se vratio na početak emisije i ako se stvarno, ono što smo komentirali kod cijene, događa to da se možda formira nekakvo, barem kratkoročno dno, može Peter Schiff opet biti ono što on uvijek na kripto marketu i je, a to je kontraindikator. Da, on i Kramer, jel? Da. Moje mišljenje. Nije investicijski savjet, da se odmah ogradim, naravno. Jasno. Ali, ni tu nije kraj mukama strategija. Ranije je izašla vijest da MSCI, koji stoji iza brojnih globalnih indeksa, planira reviziju u prvom mjesecu, mislim, sljedeće godine, a ta revizija bi potencijalno iz indeksa isključila kompanije koje drže više od 50% imovine u kriptu, strategy naravno da drži. Koliki je to problem, što stoji iza te potencijalne odluke, dakle nije još sigurna, je li ovo nekakav udar banaka, financijskih institucija, Wall Streeta na strategy? Ako ćemo malo špekulirati i malo pustiti mašti na volju, jel? Da. Znači, ako netko ima alat kao, neću reći, neke jake financijske institucije, država ili netko treći, ako netko ima alat kako bi mogao na neki zaobilazni način, na jednostavan način doći do te količine Bitcoina koju on ima, to bi mogao biti zanimljiv put. Znači, možemo špekulirati i maštati o takvim stvarima. Opet ću reći, što će se dogoditi, mi ne možemo predvidjeti. Da li su pritisci na MicroStrategy očiti? Moje osobno mišljenje da jesu. Nešto se krije iza tih svih pritisaka i zastora. Što će se otkriti na kraju toga svega, špekulirati možemo, kažemo svemu, ali da li ću se čuditi ako u jednom trenutku za 6 godina cijela ova njegova količina bude u državi? Neću, mislim. Imali smo situaciju 2000, evo ovo je sad totalno nepripremljen podatak koji vadim, ali tamo negdje 21. 20. Kada je Bitcoin mining, samo odjednom se pojavilo 30% USA Foundry da drži Bitcoin mininga. Odjednom su došli. Kako, šta se, mislim, niko nije upratio vijest, ali to se dogodilo. Ovdje svi pričaju o Sayloru, on je glasan je i tako dalje i on ima u svojoj povijesti već jednom da je imao failove sa svojim igranjem sa kupovanjem domena i tako dalje. Povijest se često ponavlja, rimuje, ne znam, teško je. Špekuliramo o tome i uvijek nekako pričamo o tom kao tim scenarijima kada dođe do nekakvog pada cijene, kada se strah gura na tržište i tako dalje. Mislim da bi trebalo jednako tako i više sadržaja dati u javnost kada je pozitivan aspekt na marketu, kada probijemo 125, 130, 150 i isto tako špekulirati je li ovo se događa zbog Saylora i trebaju li drugi isto to raditi.
Znaš, možda se ovo sad događa da je to sad prilika drugima da uđu u market. Ovo što se sad događa s ovom korekcijom. Ali pitam što se tiče ovog pritiska, odnosno udara na sellera, zato što JP Morgan izlazi sa jednom obveznicom koja je prilično zanimljivo strukturirana i de facto je konkurencija MicroStrategy-ovoj dionici koja funkcionira kao svojevrsni leverage na Bitcoinu. Tako je, da. A upravo je taj JP Morgan bio ta banka koja je izvijestila da bi uklanjanjem iz indeksa Strategy mogao izgubiti više od 10 milijardi dolara kumulativno iz svih indeksa koje bi slijedili onda MSCI. Sad, Strategy ima nekih 50 milijardi tržišne kapitalizacije. Sad te pitam čovjeka koji dolazi iz tog financijskog tržišta, što bi značilo kada bi kompaniju od 50 milijardi dolara tržišne kapitalizacije pogodio odljev 10 milijardi zato što bi pasivni fondovi morali prodavati radi uklanjanja iz raznih indeksa. Ne mogu reći da to ne bi moglo rezultirati nekim ozbiljnim bear marketom, što se nekako bi mogli poklopiti sa ciklusom u kojem se nalazimo. Znači da li će to biti katalist za okidanje onog klasičnog četvrti kvartal 2025. godine imamo top BTC-a, to je negdje 10. mjesec za sada, poklapamo se sa četvrtim kvartalom, ciklički, znači imamo možda godinu dana ispred nas jakog pada. Hoće li se dogoditi to da u prvom mjesecu ga delistaju, da ga razvale? Možemo špekulirati, ali nemamo odgovor. Ali ako se to dogodi, uopće neće izgledati čudno na marketu ako odemo 70% dolje. 70-80%. Kako su korekcije išle, jel? Vjeruješ u četverogodišnje cikluse i dalje? Pa, ne. Ne vjerujem. Mislim da se ciklusi mogu ekstendati zato što se situacija na marketu kompletno promijenila. Vjerujem da je moguće da će se, kako se rastovi smanjuju, kako se novčana masa povećava pa se rastovi umanjuju. Prinosi smanjuju, da. Tako je, prinosi, da, ok, može prinosi. Vjerujem da će se jednako događati i s padovima. I zato mislim da nećemo imati klasične standardne četverogodišnje cikluse gdje imaš puta 10 u 3 godine i onda godinu dana imaš pada 60-70%, nego će se to sve nekako, ajmo reći, smutati. Pa rastovi se smutaju. Znači, volatilnost sama po sebi pada. Tako je. Sad da ne bi samo bili crni, ima ovaj tjedan i dobrih vijesti, dapače odličnih. Recimo, ona da je jedan od posljednjih anti-kripto financijskih divova upravo kapitulirao. Vanguard otvara svoja vrata kriptovalutama kroz ETF-ove. Koliko je značajan taj moment? Toga će biti sve više i više, očigledno. Znači, cijela tradicionalna tradfi, tako ih zovemo sada, ulaze u kripto. I mislim da ćemo ovakvih vijesti u narednoj godini, a posebice ako bude bear godina, bit će ih sve više i više. Došlo je odmah nekoliko sati zapravo nakon ove vijesti, došla je vijest da je Bank of America preporučila svojim klijentima visoke kapitalizacije, alokaciju svojeg portfelja, odnosno alokaciju kriptovaluta u svoje portfelje od 1 do 4%. Tako je, da. Je li kripto sad zapravo ušao u mainstream? Je. Potpuno? Moje mišljenje je da je, da. Jer sad je već ona faza da kupuješ ga na mobilnim aplikacijama, vrlo jednostavno, jednostavnije nego tipa zlato. Puno ti hvala na tvojim analizama. Ne, hvala tebi na pozivu. A poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Bilo bi ovo sve za ovaj tjedan. Vidimo se za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. A do tada nas možete pratiti na našim drugim kanalima, prvenstveno na našem web sajtu cryptoverse.hr, ali i na YouTube-u na kojem objavljujemo i dnevne kripto izvještaje. Lijep pozdrav!